A što se tiče drugog projekta, Narodnih antikriminalnih odbora, tu je ono gdje ta priča cijela dobiva svoju punu formu, a to najviše zavisi o građanima. Da svaki pojedinac, mi radimo sad na jednoj velikoj mreži prijateljstva, gdje želimo afirmirati ljude da su oni ti koji utječu na cjelokupnu situaciju u našem društvu. Da li to bilo u pravosuđu, da li to bilo u zdravstvu, da li to bilo u bilo kojoj drugoj grani, u gospodarstvu. Oni su ti, ajmo sad konkretno pravosuđe, oni su ti koji utječu na to da li će sudac suditi ovako kako on sudi ili će se ljudi organizirati. Samo malo, ako primjer radi. Imamo jednog suca u Crkvenici, to je bio gospodin Vilušić. On je smijenjen sa mjesta svoje funkcije, još za vrijeme prošle ministrice, gdje je naš predsjednik Renato Majnarić, skupa sa gospodinom doktorom Pilašom, koji je predsjednik u Crkvenici, oni su priložili određenu dokumentaciju koja je dakle utjecala na to da se taj sudac smijeni. I sad šta se događa? Kad je taj sudac otišao sa svog mjesta, dakle kad je on dobio, ajmo reći, otkaz, kad se maknuo sa te pozicije, iza njega je bilo 492 obitelji koje on, dakle, sa svojim radom na jednoj određenoj razini ugrožavao. 492 obitelji. Znači 492 slučaja koje nisu se, da li je to sad 50% ili da li je to, takvu smo informaciju dobili. Da li možda je samo 100 obitelji bilo u pitanju, ali ajmo reći da je 100 obitelji. Dakle, ti 100 obitelji, ako se oni organiziraju, ako se napravi među njima mreža prijateljstva, ako se napravi to zajedništvo, o čemu mi pričamo? Dakle, to je najveći problem, što među ljudima u Osijeku, u Vukovaru, u Đakovu, u bilo kojoj sad sredini, naravno to odraz politike, stvar u tome da ti ljudi jednostavno su prepušteni sami sebi. Cijela politika se bazira na tome da je svako u svojoj pećini, svako u svojoj jazbini. To je ono što mi trebamo promijeniti. Tu nam je potrebna revolucija, ne ona revolucija na koju su svi navikli, nego revolucija svijesti.